Otok Krk od pamti vijeka je imao važnu ulogu u geostrateškim zbivanjima ovoga kraja. Od omišlja trgovački put u davna je vremena vodio u valu voz, a pratio ga je i vojni put do današnjeg svjetionika. Kao simbol tog vremena i danas na brežuljku nad vozom može se razgledati odlično očuvana venecijanska stražarnica, a do nje manje sačuvana bizanska kapelica utvrda. Do njih danas vodi uredan bijeli put ili nešto izazovnije šumska staza, na čijem kraju ćemo na trenutku tak utihnuti klikanje fotoaparata i vratiti se više od 2000 godina unatrag Naime, brojne povijesne činjenice ukazuju na to da se važna pomorska bitka između Pompeja i Julija Cezara odvijala upravo u akvatoriju kojeg se nadziralo s lokaliteta Kapelice na najužem dijelu između Kopna i otoka Krka. Bitka se odigrala davne 49. godine prije Nove ere. Cezarove postrojbe pokušale su s plavima izvršiti povlačenje iz uvale voz prema Kopnu u uvalu Srščica na ulazu u Bakarski zaljev. No Pompejeve pomorske snage zaustavile su Cezar plan bijega. Vidjevši da je propast neminovna, Cezarovi vojnici izvršili su kolektivno samoubojstvo. Prema povijesnim podacima radilo se o vojnicima pod rijetlom iz Opiterijuma, današnjeg talijanskog grada Oderco u pokrajini Veneto. Nakon bitke u znak zahvalnosti za hrabrost vojnika, Julije Cezar daje Odercu status grada, čime njegovi stanovnici dobivaju povlašteni položaj. Zanimljiv je podatak da se u ovoj pomorskoj bici prvi puta spominje riječ bačva kao sredstvo ambalaže kojim su se Cezarovi vojnici koristili za izradu splavi pri pokušaju bijega na kopno.